Temeljna je stvar financijske pismenosti znati napisati poslovni plan. Ne samo zato što ga banka traži kao uvjet za kredit, nego zato što je u njemu sadržana esencija vašeg biznisa, procjena prihoda, prodaje, tržišta, kupaca. U rubrici Financijska pismenost odgovaramo na pitanja koje su najčešće pogreške kod pisanja plana, što traže banke, kako napisati realan i održiv poslovni plan. Izrada poslovnih planova jedan je od temeljnih zahtjeva poslovne financijske pismenosti. Riječ je o polaznoj točci u biznisu. No u stvarnosti planovi se pišu uglavnom zbog banaka, sadržajno prilagođeni kako bi se na temelju njih poduzećima odobrio kredit. Upravo zato banke većinu planova odbace i šalju na doradu. Često se dešava da se poduzetnici baziraju na to da iskažu što veću dobit, samim tim je poduzeće profitabilnije. Tako imamo slučaj da recimo hotel na Murteru ima jednak broj dana popunjenosti kao recimo hotel u Dubrovniku, što je nerealno. Također kod preoptimistično popunjenih planova dešava se da klijent zatraži kredit na 10 godina, a da je po planu poslovanja ga moguće vratiti u recimo 4 godine. Da se vrijeme ne bi trošilo na korigiranje, banka upozorava na nekoliko ključnih točaka na kojima poslovni plan prolazi ili pada. Najčešća stavka, prva i osnovna, je vlastito učešće koje mora biti minimalno 25% opće da bi banka uzela u razmatranje nekakav poslovni plan. Tako vidimo da je u biti klijent ozbiljno misli i da vjeruje u svoj projekt. Druga bitna stavka je točka pokrića. Svaka banka izračuna određenu točku pokrića, odnosno kako nekakvi efekti negativni utječu na taj projekt, a da može i dalje biti profitabilan. Treća bitna stvar je argumenti koji pokrivaju poslovne prihode, znači da se poslovni prihodi ne pišu tek tako. Četvrta bitna stavka je to što svaki analitičar, svaki poslovni plan gleda kroz financijsko-ekonomske pokazatelje. Nije riječ o jednostavnim procjenama i analizama. Poduzetnik može biti odličan građevinar ili IT-evac, ali ne i financijaš. Stoga u banci usmjeravaju na konzultante. Jedna od ključnih, možda i najvažnija točka poslovnog plana koja je najteža za napraviti, u stvari nisu financijske analize, jer to je tehnika, nego planovi prodaje. Znači, procjena tržišta, procjene tržišnih mogućnosti, procjena konkurencija. Ako je poduzetnik angažirao konzultanta, savjet je da odabere onoga koji odlično poznaje granu biznisa u kojoj poduzetnik posluje. U tom će slučaju zajedno bolje procijeniti ključnu točku, prihode. Potom i drugu važnu stvar, konkretne poslovne aktivnosti koje će poduzeti kako bi ostvario procijenjene prihode. Održiv poslovni plan je u principu zaokruženi poslovni model kojem je najbitnije da je popraćen dijelom vlastitim učešćen, zatim menadžmentom koji ima dovoljno iskustva u svemu tome, također i adekvatnim kadrom koji će moći sve to popratiti i realizirati do kraja i u konačnici nekakvim proizvodom koji ima specificirano svoje tržište, kako i na koji način doći do krajnjega kupca. Dakle, u planu mora biti jasno vidljivo da poduzetnik ima vlastitih najmanje 25% učešća u kreditu. Točka pokrića mora pokazati da poduzetnik može podnijeti tržišne poremećaje i ostati u zoni profitabilnosti. Plan mora analizirati tržište kupaca poželjno sa sklopljenim ugovorima kako bi se što realnije procijenili prihodi.